Drage pratiteljice, puno poštovani pratitelji, evo nas nakon duže vremena opet zajedno u našoj Lici, iz koje vas najsrdačnije pozdravljam ma gdje bili. Hvala što komentirate, lajkate i pratite moje priloge. Danas vas cestom koja ide od Gornje Ploče prema Lovincu i dalje vodim u mali lički gradić Lovinac. Upravo sam na samom ulazu u gradić Lovinac. Interesantno je i to da ovaj mali lički gradić živi od turizma. Gradić je premrežen apartmanima koje ljeti popunjuju mnogi turisti koji se dižu čak s mora. Zapravo cijela okolica Lovinca puna je prirodnih ljepota. Lovinac je lički gradić koji u sebi ima baš sve potrebno za život jedne familije. A posebno što veseli u jednom ličkom gradiću su dječica koja šetaju ulicom. A gdje ima dječice, ima i budućnosti za gradić. Uglavnom, u Lovincu se vidi moving ljudi, hodaju, ima ih na ulici i to me također veseli. Polako ulazim u sam centar ovog lijepog ličkog gradića. Ovo ispred mene sjedište je općine Lovinac. Uživanje je voziti se kroz ovako lijepo uređen gradić. A ovo ispred mene osnovna je škola u Lovincu
koja radi, što znači da u njoj ima djece. Kao što već rekoh, djeca su budućnost svakog mjesta ili gradića. Ovdje skrećem prema mjesnoj vodenici koja se nalazi na potoku Holjevac. Obnovljena je vodenica prije više godina, no po izgledu potrebna joj je nova obnova. Nažalost, ovaj potok u ljetnim mjesecima ne teče, presušuje. Ni Lovinac, kao niti mnoga druga mjesta u Lici, nije zaobišao ni jedan rat. I ovaj zadnji nanio mu mnogo štete. No mnogi ljudi u njega su se vratili i obnovili ga. Da je vodenici potrebna obnova, govori i ovaj uništeni krov. Zapravo, sama vodenica i ova voda oko nje prirodni je dragulj za ovaj gradić. Neke prijašnje vlasti ovog gradića bile su toga svjesne, pa su samu vodenicu dale obnoviti. Polako napuštam vodenicu i laganom vožnjom odlazim dalje kroz ovaj prekrasni gradić. Sve je ovdje na svojemu mjestu i pravo je uživanje voziti se kroz Lovinac. A ova cesta dalje vodi me prema isto tako lijepom ličkom mjestašcu koje se zove Sveti Rok. A vas, dragi moji, još jednom iz ove reportaže najsrdačnije pozdravljam ma gdje bili.